olakšamo svim našim budućim mladinkama i budućim mladincima situaciju, tako što smo pozvali sve naše partnere, počeš od Saluna Vjenčanica, Cvjećarije, Pozivnica, firme Alaj, kako bi na jednom mjestu u stvari mogli da pronađu sve potrebno za njihovo vjenčanje. Pa s obzirom da se ovako nešto rijetko stvarno desi u našem gradu, divno je iskustvo ovdje vidjeti na okupu sve ljude koji se bave, jel, wedding. Mislim da je, ovo nešto sasvim novo, inovativno i drago mi je vidjeti ovoliko predivnih ljudi na jednom mjestu i s obzirom da sam radila za Merimin, odnosno Salon Destiny katalog, nosila sam već njenje vjenčance i zaista svaka je predivna. Počećemo sa Salonom Vjenčanice Destiny koji su danas koristili priliku da predstavi svoju novu kolekciju Las Posa 2012. Oni su, evo vidite, bili malo kreativni pa su obukli manekenke u haljine, tako da se djevojke u stvari mogu vidjeti kako to izgleda. Tu nam je cvjećara Agava koja je kompletnu salu Sarajeva u hotelu Bristol dekorisala s različitim temama, različitim bojama. Imamo firmu Ala iz BBI, znači koja će se popraviti za limuzinu, transfer mladinke s jednog odredišta na drugo. Zatim imamo MMS Studio koji će se pobrinuti za fotografije vjenčanja. Oni su tu također izložili neke svoje wedding bookove koji su do sada radili fotografije.